Dobar dan i dobrodošli na kanal. Danas smo pripremili brzu pogaču bez čekanja da nadolazi tijesto. Zamijesti u rednu, 5 minuta posla. Tokom ljetnih vrućina odlična za doručak sa sirom, sa paradajzom i sve ostalo po želji. Mekana i ukusna pogača. Probajte ovaj recept. Ne zaboravite se pretplatiti na kanal i pogledati ostali recepte. Za pogaču nam je potrebno 600 g brašna, 250 ml jogurta, 2 jaja, 1 kesica praška za pecivo, 100 ml ulja i 1 kašičica soli. U posudu staviti brašno i dodati kesicu praška za pecivo. Malo rukom promiješati. Nakon toga dodati 1 čajnu kašičicu soli. Opet rukom promiješati. Te dodajemo 250 ml jogurta ili kiselog mlijeka. 100 ml ulja i 2 jaja. Sve promiješati i oblikovati tijesto rukom. Tijesto smo lagano oblikovali, okretali rukom da se sve lijepo sjedini, smjesa, više puta ispritiskali. Nije potrebno vaditi na površinu i obrađivati posebno. Sve to možemo uraditi u zdjeli u kojoj mijesimo tijesto. Dobili smo tijesto koje se skoro ne lijepi za ruke. Sad je potrebno prekriti čistom krpom ili prozirnom folijom i ostaviti oko 10 minuta dok nam se redna zagrije na 200 stepeni. Za to vrijeme pripremiti malu tepsiju oko 24 cm. Premazati sa malo ulja i posuti brašno kako nam se pogača ne bi lijepila za dno tepsije. Brašno malo protresti. Redna nam je vruća, sad prebacimo pogaču na tepsiju. I odmah će biti spremna za pečenje. Pogaču pečemo na 200 stepeni 30 minuta. Tijesto rasporediti preko cijele tepsije, lagano pritiskajući sa svih strana.
Pogaču zarezati po površini bez dubokog pritiskanja. Možete uraditi ili na drugi način po želji. Posućemo i sjemenkama s usama. I pogača je spremna za pečenje. I nakon 30 minuta naša pogača je spremna. Izgleda odlično. Volimo vruću pogaču. Naš doručak je spreman sa sirom i paradajzom. Probajte na ovaj način, mnogo je ukusna. Javite nam kako vam se recept dopada, pišite u komentare. Ako se niste pretplatili na kanal, učinite to sada. Puno pozdrava, do sljedećeg videa.